Dobar dan, dragi moj 7. razrede. Evo nas, dolazimo, kažem, opet do online nastave. Nadam se da je ovo eto sad kratkog vijeka, tako da se nećemo zadržavati na ovoj razini. A što se tiče same online nastave, vi znate kako je to bilo prošle godine kad ste bili 6. razred, tako da ću ja vama na isti ili sličan način to i ove godine prezentirati. Znači, evo preko ove prezentacije ću nešto reći o ovoj lekciji koju danas učimo konkretno, a to je radništvo i radnički pokret. Prošli sat, eto, već sam poslao pitanja, ono što smo učili, znači prva industrijska i iz one lekcije gradovi su postali veći, dakle to malo ponovite, odgovorite na pitanja, a mi sad učimo, evo, treću lekciju ove cjeline, a to je radništvo i radnički pokret. Da vidimo. Prvenstveno je ovdje riječ o uvjetima rada. Kad kažem radništvo, sjetimo se, prva industrijska revolucija znači prelazak sa one manufakturne na tvorničku proizvodnju. Šta to znači? Znači da sama riječ industrijska revolucija govori da je došlo do povećanja broja raznih industrija, u smislu da su do povećanja broja tvornica nečega i da je samim tim trebao veći broj radnika, ali i radnike je zamijenio i stroj na neki način. To je bio parni stroj koji je izumio James Watt, sjetimo se, ali svejedno taj stroj je trebao neko pokretati i raditi na njemu. I to je, kažem, trebalo što više radnika i samim tim su ljudi, kao što znamo posljedicu industrijske revolucije, išli iz sela u gradove raditi, živjeti i raditi. E sad, to što se povećao broj radnika i povećao broj i tvornica i svega i industrializacija bila jača, kao što smo rekli, ne znači da su i ti radnici imali super uvjete na poslu. Da je to bilo nešto divno, krasno, da su oni mogli imati normalno radno vrijeme, da su mogli imati slobodno vrijeme, da su obavljali neke fine, kada kažem, super poslove. Ne. Nije to značilo, značilo je upravo suprotno. Kao što vidite u ovom podnaslu uvjeti rada, teški radni uvjeti u tvornicama. Jest, radni uvjeti u tvornicama su bili izuzetno teški, radnici su radili teške fizičke poslove, a što je najgore od svega, i žene i djeca su morali raditi teške fizičke poslove. To znači da i radno vrijeme je bilo dugo. Što znači, ajmo reći, neko normalno radno vrijeme nije postojalo, nego su svi radili jednostavno gotovo cijeli dan, skoro, ako ne i cijeli. To je bilo, znači, po 14, 15, 16 sati se radilo dnevno. I to, kažem, te teške poslove u rudnicima, u tvornicama, u raznim drugim, kako kažem, industrijskim tim poduzećima i uvjetima. I to je, znači, bilo onako jedna dosta onako loša slika radnika, odnosno loš položaj radnika prisutan u tom 19. stoljeću. Sad, da ne bi ostalo baš tako na tome, da neko zažmirio na to i oglušio se, nije baš bilo tako. Došlo je naravno do nekih pobuna i do nekih uvjeta, ajmo reći do nekih uvjeta za promjenu. Prvenstveno su radnici naravno organizirali štrajkove zbog teških uvjeta. Znate šta su štrajkovi, vama poznata stvar, vjerujem, naravno da su odbijali raditi, nisu htjeli raditi, odbijali su raditi jer su uvjeti bili teški, jer su bili i slabo plaćeni za to. Treba i to uzeti u obzir, da su bili i slabo plaćeni, da su teške fizičke poslove obavljali, da nisu imali slobodno vrijeme previše, i da su higijenski uslovi, to sam vam zaboravio reći, higijenski uslovi da su bili isto katastrofalni. Naravno, nisu radili u nekim čistim uvjetima, to je bilo sve nehigijenski i u dosta prljavim uvjetima su radili, što znači da jednostavno dolazilo i do raznih bolesti i da su se razboljevali i svašta. Sad, naravno, oni su morali se pobuniti i organizirali su štrajkove zbog tih teških svojih uvjeta. Eto, to je bila ta neka slika, znači tom prvom industrijskom revolucijom koja je na prvu, kad vam neko kaže dobra, super, samim tim to ima i svoju neku negativnu posljedicu, a to su upravo ti teški uvjeti radnika s kojima su se oni susretali u tom procesu industrijske revolucije, gdje su sve radili i kako su radili.
I kao što sam već napomenuo, najgore od svega što su i djeca, eto, vašeg uzrasta i mlađi, morali raditi jako, jako teške fizičke poslove i to kažem gotovo cijeli dan, 15-16 sati. Sad na idućem slajdu ćemo vidjeti neke konkretne promjene, odnosno neke konkretne prijedloge glede poboljšanja položaja radnika. Evo kao što i sam ovdje podnaslov kaže, rješenja za bolje uvjete rada i položaj radnika. Pa tu se i crkva na neki način, katolička crkva konkretno, ajmo reći, zalagala za tu neku promjenu. Ona je osnivala razne humanitarne udruge, institucije i udruženja, znači kojima je nastojala na neki način osvijestiti te poslodavce, ali i koji su radnicima davali te teške poslove, ali i koje je htjela, znači, same radnike isto obrazovati za neke bolje uvjete. Znači da jednostavno zalagala se za neki mirniji onako način tog rješenja tog problema. Znači u smislu da se nađe neki kompromis, dijalog, kako bih vam rekao, da to bude, da se nađe neko rješenje, da ne bude nekih posljedica, znači u smislu da neki veliki pobune ili nešto, nego da se preko tih nekih humanitarnih institucija jednostavno to poboljša. Sad, to je crkva, eto, ajmo reći, imala takve ideje. Međutim, postojala su neka socijalistička prva učenja, to su bili socijalisti utopisti, tako su se zvali. Evo ovako, prvo ću vam reći ko su oni. Imamo neke najznačajnije socijaliste utopiste, to su bili Robert Owen, Charles Fourier i Saint-Simon. Znači, oni su se zalagali oni su promicali socijalizam neki. Ajmo reći ovako, prvo da objasnim šta to znači, socijalisti utopisti. Njih su tako više posprdno zvali, usudim se reći, rugali im se na neki način, zato što su njihove ideje bile neostvarive. To kad neko kaže, šta znači utopija, evo, ta riječ utopija, niste se susreli s njom, utopija upravo to znači, kad neko ima neku ideju koja je onako super idealna, ali nije ostvariva u praksi u životu, I zato njihove ideje su bile takve, oni su promicali taj neki socijalizam, što znači da su isto slično kao crkva, znači zalagali se za bolje radne uvjete za radnike i da svi ljudi imaju jednaka prava i jednak položaj. Znači nije samo se na radnike mislilo, nego na sve društvene klase. Znači da svi budu jednaki i ravnopravni, da nema onih bogatih kapitalista i da nema siromašnih ljudi i radnika, nego da svi budu jednaki i da svi imaju jednak položaj i jednaka prava. Kako to zvuči? To zvuči dosta onako fair, ajmo reći, pošteno, realno, pretpostavljam i vama, ali kažem, njih su zvali utopisti jer su imali te ideje kao utopija, kažem, neka ideja koja je super u teoriji, ali teško ostvariva u praksi, I zato se to zove utopija, a samim tim ovi socijalisti koji su se zalagali za taj socijalizam, ova trojica, konkretno, njih su zvali socijalisti utopisti, na osnovu toga. Sad, osim njih, imamo dvojicu isto filozofa i učenjaka koji su se isto zalagali za nešto slično, ali oni su imali malo radikalnije, revolucionarnije ideje, kako bih vam rekao. A to su bili Karl Marx i Friedrich Engels. Njihove fotografije ćete vidjeti na sljedećem slajdu. Što su oni konkretno htjeli? Oni su imali ideju da radnici, znači revolucijom, znači da se ustanu, da se pobune revolucijom, da uspostave komunističko društvo bez klasa. To vam je to, socijalističko-komunističko društvo. Znači šta znači komunističko-socijalističko društvo? To još nismo spominjali, evo prvi put se susrećete s tim. To vam je novo društveno uređenje u 19. stoljeću, gdje se javila ideja. Šta znači? To je društvo bez klasa, sve temeljeno na državnom vlasništvu, nema privatnog vlasništva i znači konkretno za radnike se to misli da radnici upravljaju tvornicama. Znači da radnici upravljaju tvornicama, firmama i poduzećima, znači a ne da imaju nekog svog nadređenog, nekog svog šefa ili vlasnika koji će im dirigirati i diktirati poslove i uvjete. Znači oni su se zalagali za to, znači konkretno za to neko
isto socijalističko, ja kažem, uređenje, komunističko, ali da to ne bude kao što su socijalisti utopisti htjeli na neki onako mirniji način, nego su oni htjeli revolucijom, evo kao što piše ovdje, revolucijom uspostaviti takvo društvo. Znači imali su takve ideje. Oni su dijelili ljude dijelili su, ajmo reći ljude u vrijeme industrijske revolucije su dijelili na one vlasnike, kapitaliste, izrabljivače, tak su ih zvali, i na radnike, one koji su radili te teške poslove i izrabljivane, znači koji su izrabljivani, koji su bili u teškim tim uvjetima. I znači ponukani tim lošim uvjetima u industrijskoj revoluciji, eto vidite, stvorile su se ta neka rješenja, te neke ideje znači kao što kažem, prvo je crkva imala svoje preko humanitarnih udruženja, pa ovi socijalisti, utopisti, ova trojica što su htjeli isto, naravno preko socijalizma, tih nekih boljih uvjeta, jednaka prava i položaja za sve u društvu, nešto postići, i ova dvojica Marx i Engels koji su imali ideju revolucijom da se uspostavi to neko socijalističko komunističko društvo. Kao što rekoh, bez privatnog vlasništva, znači da nema, da neko bude vlasnik neke tvornice ili neke firme, da se sve temelji na državnom, znači da sve bude, da država ima kontrolu nad svime, i da naravno radnici budu ujedno i, kako da kažem, upravitelji tih tvornica, konkretno, znači da oni preuzmu ulogu tu nekog rukovoditelja, da se njih pita prvenstveno, ne da im neko diktira, dirigira od gore, sad, pazite, sve to je se stvorilo, ne zvuči to, kažem, ništa toliko loše, kažem, to je sve bilo ponukano tim lošim radnim uvjetima u vrijeme prve industrijske revolucije. Međutim, u nekim zapadnim zemljama, Americi, Francuskoj i tako dalje, tamo su već konkretno u Americi, u SAD-u, u Francuskoj zapravo i nije bio taj primjer, tamo je bila uspostavljena radnička država, 1881. jedna Pariška komuna što je trajala 82 dana, ali konkretno kažem u SAD-u je došlo do pojave socijaldemokrata. Znači to gdje su radnici zapravo shvatili, pa bolje ne nekom revolucijom, tu da ne dižemo neke bune, ustanke, ne da je Bože ratove izazovemo. Oni su htjeli tom nekom parlamentarnom borbom se boriti za prava radnika, za svoja prava. Znači da su htjeli putem, što kažu, institucija, putem politike, eto, na neki način. Tu su razvile te stranke socijaldemokratske u pojedinim državama. Znači oni su, eto, javili su se i ti socijaldemokrati, eto, znači kao neko rješenje za bolje uvjete, znači koji su se, kao što piše, zalagali za tu parlamentarnu borbu za prava radnika. Evo, dakle, još vidite fotografije, lijevo u crno-bijela slika što ima veću bradu je Karl Marx. On je, znači, taj koji je zagovarao se za ono revolucionarno uspostavljanje komunističkog, socijalističkog društva, društvenog uređenja, što sam objasnio o čemu se radi, a pored njega naravno je ovaj njegov kolega Friedrich Engels koji je imao iste ideje, tako da oni su, ajmo reći, što se tiče tog nekog područja, najznačajnije ličnosti, tog nekog borbe za položaj i za jednak položaj i bolje uvjete radnika, znači njih dvojica su tu, ajmo reći, vodila glavnu ulogu kao mislioci, Eto, dragi moji, to je to što se tiče ove lekcije, vi ćete prepisati u vaše bilježnice, to je vaš zadatak, a mi, vidimo se, nadam se, za 7 dana uživo u boljim uvjetima i okolnostima. Ja vas pozdravljam, budite mi vrijedni i ostanite zdravi, kako kažu.